U Gašpinoj mlinici u Solinu, gdje će se i održati od 28. do 30. rujna, najavljen je 18. međunarodni festival karikatura. Tema mlin je zastupljena baš zbog toga što će se i sama izložba organizirati i održati ovdje u Gašpinom mlincu, u ovome našem mlinu, što je jedan poseban raritet na svjetskim festivalima karikatura, jer obično to bude u nekakvim galerijama ili nekakvim prostorima izložbenim. Ove godine je na ovaj festival karikatura 18. Stiglo nekih 950 radova iz 65 zemalja svijeta sa svih kontinenta. Zadovoljstvo nam je što već 18. godinu za redom, zahvaljujući našem Marku Iviću, autoru i karikaturistu ovoga projekta, organiziramo Međunarodni festival karikatura ovdje u Solinu u suorganizaciji sa javnom ustanovom kulture Zvonimir i gradskom knjižnicom Solin. Dakle, riječ je o projektu koji ima za cilj, naravno osim prezentacije grada Solina na međunarodnom tržištu, popularizirati ovaj likovni izričaj, karikaturu, ali i unaprijediti kulturne sadržaje ne samo za naše, naravno, građane grada Solina, nego za sve posjetitelje iz okolnih gradova, ali i za stvoriti motiv dolaska u destinaciju po sezoni. Tako da to nam je zapravo nekakva intencija ovog projekta. U Solin tako pristižu najeminentnija imena svjetskih karikaturista. Do sadašnjih godina smo stvarno mi u Solinu imali veliki odaziv što se tiče same publike, ljudi koji su to došli vidjeti. A kako Solin, kako ja kažem, i ove godine ima uspješno solinsko kulturno ljeto, ja bih ovo nazvao, s obzirom da je to završilo, solinske kulturno bablje ljeto. Tako da, evo, kažem još jednom da je ovaj festival postao i brend grada Solina, što mi je bio i prvenstveni cilj, da grad Solin promoviram i kroz ovaj vid umjetnosti, jer ovo sve što se dešava na ovome festivalu će biti preneseno na razne medijske postaje, na razne web stranice raznih svjetskih udruženja. I kažem vam, sa svih kontinenta su ti stigli radovi. I mislim da će imati dobar odaziv, a Solin će imati dobar EPP. Radovi pristigli na festival rađeni su različitim tehnikama, pa će posjetitelji moći vidjeti karikature rađene u boji, ali i crno-bijelom tehnikom. Cilj je prvenstveno da se iskarikira događaja sam, jer poanta karikature je da nešto iskarikira. Tako da je ova Gašpina mlinica koja je za nas, šta ja znam, recimo stavljena u stotinu konteksta različitih, znači varijacija na temu. Tako da su to različiti stilovi, ali u biti tema je jedna i znači na jedan što simpatičniji način to prikazati sa jednom dobrom porukom. A evo Solin, kažem vam, kao grad ima puno toga za pokazati. Ne znam, ove smo godine na Gašpinoj mlinici ovdje i tema je mlin. Sljedeće godine možda ćemo nešto drugo, jer stvarno mogli bi svake godine negdje nešto. Evo. Među radovima ima i onih nastalih modernim tehnikama, točnije umjetnom inteligencijom. To bi usporedio, recimo, sad ću vam reći, možda je malo smiješno, s obzirom da ovo je festival karikatura. U neka stara vremena moderne su bile žene koje su imale brkove koje su bile puno deblje, jel? A danas žene idu normalno na razne tretmane, smršavle su, stavljaju razne botokse, a prije ako imala kvalitetniji brk, to je bila bolja, jel? Mislim, da ne spominjem sad kraljeve koji su tražili takve žene. I ovaj, tako i ta umjetna inteligencija koja se pojavljuje u crtanju. Šta da vam kažem? Umjetnost je umjetnost. E sad, to je već tehnika, znate. Vi date jednome aparatu, jednome stroju, čudnome, date mu nekakve elemente, nekakve zadatke i odete pop kao i vratite se ono izbaci. Znate, nije to to. To je meni sve umjetno. Znači, to nije ono što je ljudska ruka napravila, što je ljudska ruka stvorila. Tako da ja osobno nisam nešto pristalica te umjetne inteligencije i mislim da u likovnoj umjetnosti neće nikad proći. Osim samih karikatura, festival će popratiti i bogat dodatni program. Što se samog programa tiče, nakon otvaranja izložbe koja će se otvoriti u četvrtak 28.9. s početkom u 19 sati u Gašpinoj mlinici, o kojoj je pobliže rekao kolega Ivić, moći ćemo uživati u stand-up showu Arijane Čuline u našem hotelu Visokokategorniku u petak, dakle s početkom u 20 sati. To će biti Best of Arijana Čulina. Potom ćemo također moći uživati u subotu u druženju s karikaturistima koje smo evo tradicionalno započeli već 2 godine. I to od 10 do 13 sati na Malom Glorijetu.
gdje ćemo, evo, moći će naravno naši posjetitelji kako i na ovoj otvaranju izložbe, tako i na tom druženju dobiti svoj portret, odnosno svoju karikaturu besplatno. Tako da evo, pozivamo sve da nam se pridruže. A navečer, dakle u večernjim satima u gradskoj knjižnici u Teatrinu ćemo uživati u predstavi Brigo moja priđi na drugoga, dakle udruge Most iz Trilja. Tako da evo, osim izložbe, osim druženja s karikaturistima, imamo i zanimljive sadržaje poput stand-upa, poput dramske predstave. Vjerujemo da će naši posjetitelji zaista uživati. Ono što mi je posebno zadovoljstvo ove godine što smo uključili škole, dakle u kontekstu natječaja, znači osim onog standardnog natječaja za karikature, ponudili smo i našim solinskim školama da se uključe. Naravno, sljedećim godinama ćemo proširiti tu priču i na okolne gradove, tako da su i djeca poslala svoje najbolje karikature i dobitnici su nagrada i dobiti će te nagrade na otvaranju izložbe u četvrtak, dakle ovdje u Gašpilinici. Nagrada ove godine za najbolju karikaturu ide u Crnu Goru, točnije Luki Lagatoru, jednom od trenutno 10 najboljih svjetskih karikaturista.